U utorak 20. ožujka u hotelu Pakrac održano je 31. proglašenje najboljih sportaša grada Pakraca, koje organizira Pakrački list u suradnju sa Gradskim savezom sportova. Tim povodom posjetili smo Pakrac koji sigurno korača ka statusu grada sa najboljom sportskom infrastrukturom u Slavoniji i Baranji. Pod vodstvom gradonačelnice Ana Marije Blažević iz godine u godinu u Pakracu se gradi pravi mali sportski kvart, pa će u 2024. grad podno Pakračke gore i Psunja postati prvi između Zagreba i Osijeka koji će imati teren za padel, svjetski najbrže rastući sport. Dakle, da je vrhunska, treba nam još malo vremena, ali zadovoljni smo, težimo naravno boljemu. Imamo mi jako puno toga za ponudit. Radimo jedan sportsko-rekreacijski centar, trenutno se na njemu nalazi stadion, nalazi se pomoćno igralište veliko, igralište, nogometno igralište s umjetnom travom, ispod tamo je kuglana, četverostazna kuglana. Zatim imamo skate stazu, street workout i teniske terene. Imamo jedan otkriveni i jedan teniski teren sa zemljanom podlogom. Evo, sad je ekskluziva da su nam preko Ministarstva turizma i sporta odobrena sredstva. Idemo u izgradnju još dva teniska terena sa zemljanom podlogom. Dakle, imat ćemo vrlo skoro, nadam se ove godine, nadam se o dobrom izvođaču radova, tri vanjska i jedan nadkriveni teniski teren. I započelo je već isključenje za padele igralište. To je nešto novo, nešto što vjerovatno prema mojim nekakvim saznanjima, dosta sam proučavala, nema nigdje između Zagreba i Osijeka. Dakle, padel je brzo rastući sport, mi ćemo biti jedni od prvih ovdje na ovim prostorima koji su to prepoznali i išli u izgradnju padel igrališta. Imamo naravno još i streličare, imamo mi gradsku sportsku dvoranu, ona nam je zauzeta 24 sata, svih 7 dana u tjednu, nedostaje nam termina, jedina je trenutno dvorana u Pakracu, ali evo u suradnji sa našom županijom, u razgovoru sa županicom možda bi išli u izgradnju jedne manje dvorane koja bi bila namijenjena za škole, kao školska dvorana, koja bi ipak onda oslobodila termine za rekreativce i klubove. Pakrački list i Savez sportova već tradicionalno dijele tri nagrade. Jedna je namijenjena najboljem sportašu ili sportašici, jedna najboljem volonterskom sportskom djelatniku, te jedna perspektivnom sportašu do 18 godina starosti. Prvo moram reći da mi je jako drago što uvijek ima kandidata. Dakle, nikad nismo ostali na jednom kandidatu. Uvijek ima kandidata, dakle, postoji izbor. Tko god od njih osvoji nagradu za sportaša godine, ja čestitam uvijek i zadovoljna sam. Sigurno je zaslužena, jer unazad nekoliko godina kako imam osnovanu sportsku zajednicu, jednostavno sami sportaši dodjeljuju bodove sportašu, dakle nekome iz nekog sporta koji je kandidiran, što mislim da je ono fair, korektno i da se prepozna u zajednici. Uvijek sam zadovoljna i zadovoljna sam i s ovogodišnjim dobitnicima, sigurno zasluženo. Ono što je specifično za ovaj izbor je da ga određuju sami sportaši koji daju glasove nominiranim sportašima od strane udruga. Najbolji mladi sportaš Pakraca je super talentirani vozač motokrosa Stefan Lenče. Najbolji sportski djelatnik je rukometaš Dario Papušek, a nagrada za najboljeg sportaša grada Pakraca otišla je tamo gdje su je svi i očekivali, u ruke Filipa Matijaševića. Najviše glasova u ovom izboru, a samim tim i najbolji sportaš grada Pakraca u 2023. godini, uvjerljivo je dobio Filip Matijašević. Rijetko koje ime nekog pakračkog sportaša je postao sinonim za uspjeh kao ime Filipa Matijaševića, ne samo na području Pakraca, nego u cijeloj sportskoj i posebno nogometnoj regiji, a slobodno možemo reći šire. Filip Matijašević danas je neupitno najpoznati sportaš Pakraca, hvaljen i priznat od brojnih nogometnih stručnjaka, igrača i ljubitelja nogometa. Filip je pakračko, ili da budemo pošteni i precizni, preko pakračko dijela. Već sa 7 godina uključio se u trenažni proces u nogometni klub Hajduk, trenirajući s nekoliko godina stadionima.
Izuzetan talent vidljiv već na prvu, nadograđen je ogromnom ljubavi za nogomet, radom i upornošću, pa je tako, po riječima njegovog prvog trenera Darka Kelemena, od 150 aktivnih dana u jednoj sezoni. Filip skupio 200, trenirajući dodatno, igrajući paralelno po svom uzrastu i u uzrasnoj kategoriji više. Kao jedan od prvih pakračkih igrača, zaigrao je u prvoj Hrvatskoj nogometnoj ligi da bi ga nogometni put za zadnjih nekoliko godina vratio natrag u njegov i naš Hajduk. Uz brojne sjajne igrače iz povijesti, nikad niti jedan nogometaš područja Pakraca nije tako obilježio jednu sportsku godinu kao Filip prošlo. U teškim trenucima Hajduka, u ljeto 23. nedostatkom kadrova koji su sudjelovali u radu kluba, upitnom nastavku natjecanja, Filip je uz Adriana Vaškjeru, Nikšu Grubišića, Ivana Keća i Filipa Dicmana ostao u Hajduku s 15 kadeta i juniora, s jednom željom ne ispasti u viši rang. A sezona je završila čudesno, naslovom jesenskog prvaka. Filip je nosio ekipu i sa 26 postignutih golova bio uvjerljivo najbolji strijelac u Međužupanijskoj ligi Brod Požega, zabivši više golova nego većina ostalih ekipa koji su dali ukupno. Svi sportski mediji i portali objavili su u današnjem nogometu nevjerovatan podatak da je u utakmici koja je odigrana u Sikirevcima zabio svih 7 golova Hajduka za uvjerljivu pobjedu 7-0. Naravno da je Filip od strane trenera i kapitana proglašen najboljim igračem te lige. Sa futsal ekipom Nova Gradiška u zadnjoj utakmici kvalifikacije propustili su ulazak u prvu Hrvatsku futsal ligu. No kruna sezone bio je nastup na najvećem i najpoznatijem malom nogometnom turniru u Hrvatskoj, Kutija Šibica u Zagrebu u prosincu prošle godine. Zabijanje golova u četvrtfinalu, polufinalu i odlučujući golova u finalu, Filip je svojoj ekipi donio naslov pobjednika turnira, te u konkurenciji Hrvatske malo nogometne elite proglašen najboljim igračem Kutije Šibica. Filip Matijašević, ključni igrač današnjeg Hajduka, uzor mladim nogometašima, onima koji su kao i on počeli udirati loptu na Hajdukovom travnjaku sa 6 ili 7 godina, kao i onima koji mu se pridružuju seniorima. Njegova priča u konačnici je priča o radu, odricanju, padanju i podizanju, vjeri i ljubavi koja upravo zato rezultira uspjehom. S Hajdukom Pakrac počeo je pisati tu priču, a vjerujemo da će s Hajdukom i dalje nastaviti, a nekad u dalekoj budućnosti. Pa evo, nakon svih ovih govora i toga, tako sve sažmu u neki tekst, na neki jedan papir, onda to malo onako zvuči, too much, ni sam nisi svjestan šta je sve prošlo kroz godinu i jednostavno onako prorade emocije i normalno sam sretan i zadovoljan kad to čuješ. Tako da ono, ništa, zahvaljujem se svima, mom klubu, ljudima oko kluba, predsjedniku, normalno i sportskom direktoru Slavku, mojim suigračima i treneru, bez njih ovo ne bi bilo moguće, naravno podršku na podršci moje obitelji. Jel? I ništa, ovo je samo potica da, ne znam, nastaviti još jače i ne znam jel može nešto više od ovoga. Pa gledajte, nisam bio svjestan da mogu biti, kako kažu sad, Filip Matijašević, tako da korak po korak sigurno neko može iskočiti, tako da nije to, ne znam šta svi uz radom, voljom, trudom mogu napraviti jedan veliki rezultat, to ja želim i nekom želim da to tako postigne. Pa da, imam upita dosta, ali eto, mislim, imam već 28 godina, drugo dijete mi je na putu, imam dobar posao tu, sad iskreno nisam da se opet upuštam taj neki rizik, idem opet nekako nešto ganjati, tako da trenutno eto kod kuće sam. Pakračka gradonačelnica Ana Marija Blažević ne štedi na sportu. I sama sportašica ponikla u pravoj sportskoj obitelji, ranije rukometašica, a sada kuglačica, ne taji da će i u narednom periodu ulaganje u sport i sportsku infrastrukturu imati ozbiljno mjesto u njenom radu. Naravno, Omanovac razvijamo polako, ali imamo spremnu dokumentaciju. Radili bi u 4 etape, uredili bi tamo dodatne sadržaje, išli bi i na adrenalinski park i na dosta toga što bi isto mogli ponuditi upravo za ovu namjenu što ste rekli. Mi u Pakracu u budućnosti vidimo kao grad koji razvija sportski turizam, a same pripreme sportaša dio su turizma i to hoćemo priuštiti, dakle da ovdje dolaze i rekreativci, ali i klubovi na razne pripreme. Imamo mi i ljeti pripreme za djecu, kampove, dakle rukometni kamp već dugo godina ovdje radi, kuglački kamp bi trebao biti, evo, razvijamo, stvarno razvijamo, čak ne ni
nekakvim sporim koracima, mislim da dobrim koracima razvijamo sport. Pakrački Omanovac već je nekoliko godina vrlo zanimljivo mjesto za pripreme nogometnih ekipa, ali naravno i onih iz drugih sportova. Veliki potencijal leži na Omanovcu, ali veliki potencijal leži i u čitavom Pakracu, kako infrastrukturno, tako i sportski. Pakrac broji 22 sportske udruge, a baš na dan našeg posjeta osnovana je i 23. po mnogo čemu jedinstvena. Evo, nakon izbora sportaša u 18 sati imamo osnivačku skupštinu ženskog kuglačkog kluba Pakrac, tako da ćemo biti bogati za još jedan kuglački klub i zato nam je iznimno i važno imati novu kuglanu. Želimo da se ovdje igraju prvenstva, malo jača prvenstva, tu mislim i na međunarodna natjecanja. Imamo dosta dobre djece koja idu i na državna natjecanja i koji su na kraju krajeva ti mladi i reprezentativci kuglači Hrvatske. Zato nam je velika želja napraviti šestorostaznu kuglanu novu, a postojeću kuglanu koju imamo prenamijeniti za streličare ili za streljaštvo ukoliko bude zainteresiranih, možda i taj sport razvijemo. Svaki oblik bavljenja sportom je sjajan, svaki sport zaslužuje poštovanje i podršku, no ipak zna se što je broj 1 sport u Hrvata, a broj 1 u Pakracu je Hajduk. Na pogone zaustavljivog Filipa Matijaševića radi čuda u Međužupanijskoj ligi Slavonski Brod Požega. Nismo mogli preskočiti pitanje za Filipa o klubskim ambicijama. Pa mi se baš previše ne zamaramo time, gledamo da ostanemo prvi normalno, kad si prvi želiš to prvo mjesto zadržati, a sad kad sezona završi sješćemo vidjeti. Velike ambicije nekakve nismo najavljivali, eto, nikad se ne zna, ako budeš prvi, sve se može otvoriti. Nama, stvarno prema nekakvim pokazateljima, skoro 75% djece osnovnoškolske dobi se bavi bilo kojim sportom u gradu. Mi imamo sportova od šaha, tenisa i svega ovo što sam spomenula, do nekakvih gdje su rijetkost, streličarstvo je stvarno rijetkost. Dakle, naša djeca imaju na izboru jako puno toga. Imamo mažoretkinje, dakle, odbojku, rukomet. Kad bi nabrajala, nekog bi sigurno izostavila. Ako se ne varam, imamo jedno 22 sportske udruge u našoj sportskoj zajednici. To samo govori o tome koliko je bogatstvo sporta ovdje. Djeca, roditelji su to prepoznali i evo, stvarno je nerijetko da jedno dijete se bavi s nekoliko sporta, što je pohvalno. Nama je cilj nekako u ovo vrijeme digitalizacije, novih tehnologija, ipak djeci priuštiti ono što djeca trebaju, biti aktivna, baviti se sportom, a ne samo sa dva palca raditi i očuvati tako i zdravlje, ali sigurno nekakvu budućnost ovog grada. U svom govoru na kraju svečanosti gradonačelnica Blažević istaknula je da ostaje otvorena za sve prijedloge sportaša i sportskih udruga. Uz zahvalu svima koji daju dio sebe kako bi klubovi u gradu funkcionirali i napredovali iz godine u godinu. Pakrac je definitivno jako lijep primjer kako jedinica lokalne uprave treba podupirati sport i sportaše. Na naš komentar da je infrastruktura u gradu vrhunska, gradonačelnica je rekla da su blizu tome, što je najbolji dokaz da će se i dalje raditi i graditi na dobrobit pakračkih rekreativaca i redovnih sportaša. Sjajni mladi vozač Stefan Lenče najbolji je dokaz da se ulaganje zaista isplati i da je to pravi put za grad Pakrac kao i za sve ostale gradove i općine.